Gospodine Miletiću, vi ste spomenuli decentralizaciju kao vaš fokus. Bili ste dio vladajuće koalicije koja je to najavljivala, pa ipak u četiri godine nije provela. Zašto mislite da će ovaj puta to e, i kome uspjeti u Hrvatskoj? Pa IDS se preuzo e, na početku mandata prije četiri godine resor turizma. Unutar tog resora ostvaren je poraz dolaska turista u našu zemlju od preko 20% da su i drugi resori ministarstava dakle ostvarili takve, takve porasti, tada sigurno ne bi imali Ovaj problem gospodarski u Hrvatskoj problem prevelikog deficita i duga. Prema tome, onaj dio kojeg smo preuzeli, preuzeli smo odgovornost, mislim da smo pokazali da znamo kako možemo stvari mijenjati na bolje. Decentralizacija je ključna i sam kolega je rekao da nam se bliži grčki scenarij, a Grčka je jedina zemlja koja je centralizirana od Hrvatske. Mi naprosto moramo odgovoriti dio vladajuće sami sebi na Znači li to da niste bili u mogućnosti, ako ništa drugo, ucijeniti svoje partnere da se krenu u tu decentralizaciju? Pa mislim da se od ucijena ne živi. Nemamo mi šta nekoga ucijenjivati. Mi smo preuzeli odgovornost za resor turizma. Tu smo pokazali dobre rezultate. U dijelu decentralizacije sigurno ne možemo biti zadovoljni. To je bila točka 21, plana 21 i u tom segmentu smo sigurno kao koalicija zakazali. No dozvolite mi vas da se osvrnem samo trenutak na ove crne košulje. Mislim da je to apsolutno neprimjereno. Mene osobno to šokiralo. Možemo se mi praviti ne znam što, kao da je pozdrav za dom spremni nekakav stari hrvatski Pozdrav, tako da ne vidimo simboliku ovih crnih košulja. Znate, naši nonići su se u Istri borili protiv takvih stvari i meni je to apsolutno neprihvatljivo.